slavi Dan pobjede domovinske zahvalnosti i 22. obljetnicu vojno-redarstvene akcije Oluja, kojom je oslobođeno više od 10.000 četvornih kilometara okupiranog teritorija, a kraljevski grad Knin na današnji dan vraćen u hrvatske ruke. Vukovar i ove godine u mislima sa Kninom. Rano jutro se iz Vukovara put kraljevskog grada poletjeli golubovi kao simbol mira. Središnjim trgom zasvirala budnica, na groblju položeni vijenci u znak sjećanja na branitelje koji su za najveću hrvatsku pobjedu dali svoj život. I u Vinkovcima prisjećanje na Oluju te obilježavanje Dana pobjede, domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja polaganjem vijenaca kod središnjeg križa na gradskom groblju. Nastavljen program Vinkovačkog ljeta, ljubitelji zborne glazbe uživali u nastupu pet pjevačkih skupina iz Ivanić grada, Zagreba, Đakova, Strizivojne i sela Cvelferije. Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku. Hrvatska slavi Dan pobjede i domovinske zahvalnosti, Dan hrvatskih branitelja i 22. obljetnicu vojno-redarstvene akcije Oluja. Na središnjoj proslavi u Kninu okupio se cijeli državni vrh te oko 8.000 posjetitelja, prije svega kako bi odali počast za sve one koji su izgubili živote u vraćanju okupiranog hrvatskog teritorija u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske. Oluja je započela 4. kolovoza u 5 sati ujutro, a već dan kasnije hrvatske snage, koje su prema procjenama brojale oko 200.000 ljudi, ispunile su velik dio zacrtanih vojnih zadaća i ostvarili jedan od najvažnijih ciljeva, vratili kraljevski grad Knin u hrvatske ruke. Do završetka akcije oslobođeno je 10.400 četvornih kilometara teritorija kojega su 4 godine držali pobunjeni Srbi u okviru takozvane SAO Krajine. Zbog svoje specifičnosti, Oluja je ušla u anale vojnih operacija, pa se danas o njoj uči i u američkim vojnim školama, kao o primjeru dobro pripremljene i izvršene vojne operacije. Premijer Andrej Plenković i predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković u svom obraćanju u Kninu prigodom 22. obljetnice Oluje apelirali su na slogu kojom se Hrvatska 90. oduprla višestruko jačem neprijatelju i pobijedila u domovinskom ratu. Žao nam je svakog života, i srpskog i hrvatskog, i svih koji su poginuli u Oluji i domovinskom ratu općenito. Ne veselimo se ničijoj tuzi i vjerujemo u zajedničku budućnost svih hrvatskih građana, kazala je u Kninu predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović. Uz podizanje hrvatske zastave na Kninskoj tvrđavi, nakon okončanja Oluje i dolaskom vlaka slobode u Split, mnogi istog vremena pamte govor tadašnjeg predsjednika Franje Tuđmana na splitskoj rivi 26. kolovoza 1995. godine. Pred nekoliko desetaka tisuća ljudi Tuđman je ustvrdio: imamo slobodnu i moćnu hrvatsku državu koja je kadra osloboditi i istočnu Slavoniju. Svijet nam preporuča da budemo strpljivi i to učinimo na miran način, moramo poslušati savjete svijeta, ali nažalost nismo imali savjete pomoću kojih bi došli do svoje slobode i svoje države, poručio je prvi hrvatski predsjednik iz Splita 1995. godine. Podsjetio je da je ispunio obećanje da će doći vlakom mira u Split iz Zagreba, a potom upitao okupljene: šta mi preostaje još da vam obećam? Dvije godine nakon toga obećanje je ispunjeno. Upravo je vojno-redarstvena oslobodilačka akcija Oluja bila pretpostavka da se naposljetku i Vukovar, te istočna Slavonija, Baranja i zapadni Srijem vrate u okrilje Hrvatske, i to mirnim putem. Nakon 2-godišnje mirne reintegracije, Hrvatska je konačno izašla na svoje istočne granice. A Vukovarci danas su mislima sa Kninom. Iz Vukovara su rano jutros put Knina poletjeli golubovi. Središnjim trgom zasvirala je budnica, a prisjetili su se Vukovarci i svih hrvatskih vitezova koji su za jednu od najvećih hrvatskih vojnih pobjeda dali svoj život.
Prema podacima Hrvatskog memorijalno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata, u Oluji je svoj život dalo 196 pripadnika hrvatskih oružanih snaga, najmanje 1100 ih je ranjeno, a 15 ih se još uvijek vodi kao nestalo. Njihovo herojstva i najveće pobjede u modernoj hrvatskoj povijesti prisjetili su se i Vukovarci. S memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru i ovoga jutra treću godinu za redom simbolično su put Knina kao znak povezanosti ova dva grada poletjele stotine golubova. Golub je inače od biblijskih vremena poznat kao simbol mira. Zbog toga smo mi zajedno sa koordinacijom udruga proisteklih iz Domovinskog rata u Vukovaru organizirali ovo jedno simbolično puštanje golubova istovremeno i u Kninu i u Vukovaru. A vukovarskim nebom poletjela je opet simbolično i bijela golubica mira. Nek poleti golubica bijela! Inače, autohtona vukovarska golubica nastala je križanjem nekoliko vrsta zahvaljujući ideji vukovarskog branitelja i poznatog golubara Zlatka Mengesa, koji je želio da uz onu vučedolsku Vukovarci imaju golubicu kao simbol mira, ali i žrtve koju su oni dali za domovinu. Meni u tom momentu došao neki klik u glavu, zašto ne bi na figuru vučedolske golubice koja je nađena 308. napravio golub koji će ličiti na to, jel? Evo, napravio sam, sad već imamo 10 boja. I u središtu grada simbolični početak proslave Dana pobjede domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja. Kao i u Kninu, krenulo je budnicom. Budnica u slavu velike pobjede i u čast palih heroja iz 1991. godine i iz 1995. Počast onima koji su svoj život položili na oltar domovine odana je na Vukovarskom memorijalnom groblju. Mi danas zahvaljujemo Bogu i za sve one ljude koji su ovu domovinu našu uz svekoliku podršku i molitvu naroda stvarali i gradili svojim rukama, umom i srcem. Njima u spomen ispred središnjeg spomenika vijence su položili predstavnici Policijske uprave Vukovarsko-srijemske oružanih snaga Republike Hrvatske grada Vukovara, Vukovarsko-srijemske županije, koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara, predstavnici političkog života i drugi. Najponosniji danas sudionici Oluje, dakako. U tom trenutku vi ne osjećate nešto osim adrenalina i svih prijatelja oko vas što vas gura naprijed i da se oslobodi svaki pedalj hrvatske domovine, hrvatske države. Sad, gledajući sa ove perspektive, iz ovog položaja, to je jedna veličanstvena akcija. Zato je ovo dan ponosa i slave, poručeno je iz Vukovara. Danas se sjećam jednog od najslavnijih datuma hrvatske povijesti koji je omogućio završetak Domovinskog rata, jedne veličanstvene pobjede i koji je omogućio mirnu integraciju hrvatskog Podunavlja. Na nama je sada da, kao što je bila tada velika bitka za Hrvatsku, danas je bitka za opstanak mladih ljudi, opstanak i poboljšanje kvalitete života. S ispunjenjem tih ciljeva bila bi to Hrvatska koju su sanjali i zbog koje su ginuli hrvatski vojnici. Hrvatska im i danas poručuje hvala. Dan pobjede domovinske zahvalnosti 22. obljetnica Oluje obilježeni su i u Vinkovcima. U spomen na briljantnu oslobodilačku vojnu akciju u organizaciji Hrvatskog Sokola, čelništvo grada i Vukovarsko-srijemske županije polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća na gradskom groblju odali su počast poginulim hrvatskim braniteljima. Događaji u Oluji koji su predodredili daljnji tijek hrvatske povijesti te u moralnom i taktičkom smislu otvorili put prema oslobođenju posljednjeg okupiranog dijela onog u istočnoj Hrvatskoj ostali su zlatnim slovima upisani u srcima Slavonaca. Kako civila koji su napeto iščekivali vijesti o napretku hrvatske vojske, tako i branitelja koji su za vrijeme trajanja Oluje čuvali ovaj dio Hrvatske od moguće odmazde i napada neprijatelja. Ovo je dan kad slavi cijela Hrvatska, cijeli hrvatski puk, dan pobjede, dan domovinske zahvalnosti i dan hrvatskih branitelja. Jer svi na cijelom području Republike Hrvatske su branili i obranili domovinu Hrvatsku, a mi 109. brigada sa svim ostalim brigadama koje se nalaze na području
bivše općine Vinkovaca, znači od Mikanovaca do Lipovca smo branili i obranili. Ono što se događalo prema Kninu i u Kninu, mi smo ovdje nismo dozvolili neprijatelju da probije crtu obrane. Stoga je i ovdje ponovljeno, zajednička borba svih hrvatskih branitelja dala je vojni rezultat takav da su Oluju izučavali strani vojni analitičari. Bio sam tu i 1991. godine i 1995. godine i danas sam tu. Ovaj naš kraj dao puno žrtava. Dosta branitelja sa naših prostora išlo u oslobađanje područja oko Knina, međutim ovdje je bila vojska naša spremna za obranu naših teritorija. Vrlo kritično ovdje na ovim našim granicama je zaustavljena srbočetnička vojska i evo ja čestitam svim braniteljima što su to učinili. I zato smo danas ovdje da se sjetimo svih onih hrvatskih branitelja poginulih i nestalih i u vojno-redarstvenoj akciji Oluja i u cijelom Domovinskom ratu, da se ovaj dan i Domovinski rat nikad ne zaboravi, na njega moramo uvijek podsjećati, jer je to bio obrambeni rat, oslobodilački rat i Domovinski rat u kojem je Hrvatska stekla svoju slobodu i samostalnost. Vijenac su položili članovi Hrvatskog Sokola, ujedno i organizatori današnjeg obilježavanja, koji, kako ističu, po svojoj tradiciji njeguju rodoljublje. Povođeni našim sloganom pod kojim djeluje Hrvatski Sokol, to je u desnici snaga, u srcu odvažnost, u mislima domovina, organizirali smo današnje polaganje vijenaca na ovaj jako važan dan za hrvatsku državnost i za hrvatsku domovinu. Ovo ostaje naša obaveza Hrvatskog Sokola, da na današnji dan uvijek odamo počast poginulima i živim braniteljima koji su nam omogućili da imamo našu domovinu. I da na današnji dan možemo slaviti i biti ponosni zbog njih poznatih i bezimenih heroja koji su 90-ih svojom žrtvom vratili osmih na lice građanima, mlade i u krvi stasale Hrvatske države. A dan kada je Hrvatska u svoje okrilje vratila velik dio okupiranog teritorija, posebne emocije izaziva kod branitelja. Umirovljeni satnik Hrvatske vojske Stevo Culej prisjetio se za naše kamere kako je to izgledalo kada je sa 200-tinjak suboraca iz vojne policije krenuo u oslobađanje petine tada okupiranog teritorija. U to vrijeme na istoku Hrvatske branitelji su imali zadatak čuvati liniju obrane od eventualne neprijateljske odmazde zbog Oluje. Danas su, kažu, ponosni jer su bili sudionici slavnih vremena. Stevo Culej, umirovljeni satnik Hrvatske vojske, u vrijeme Oluje bio je dozapovjednik specijalne policije Vukovarsko-srijemske županije. Željko Mikić, umirovljeni bojnik Hrvatske vojske, bio je zapovjednik bojne 5. gardijske brigade Sokolovi. I dok je Stevo zajedno s oko 200-tinjak dečki iz specijalne policije bio sudionikom akcije Oluja, zadaća bojnika Mikića zajedno s ostalim braniteljima bilo je osiguranje istoka Hrvatske od eventualne ugroze teritorija zbog Oluje. Sjećanje Steve Culeja i danas, 22 godine poslije, kaže isto, gotovo kao i tog 4. kolovoza. Krenuli smo prema Grčacu. Jedinica je bila podijeljena na tri borbena pravca djelovanja. Svaka je imala po dva voda. I krenuli smo put Grčaca. Prvi dan smo uspjeli doći do iznad Svetoga Roka negdje. U Gračac su ušli 5. kolovoza. Zarobili su tank, prisjetio se Culej. Planirali su ga upotrijebiti u nastavku borbe, no ubrzo su uvidjeli da im neće trebati. Već je bilo evidentno da oni napuštaju svoje borbene položaje i bježe, te su oni bili u jednom rasulu neorganizirani. Dokle je išlo to rasulo, dotle da nisu ni znali kako im je stanje na bojišnici. S ciljem prikrivanja nemoći i poraza, srpske snage za vrijeme Oluje granatirale su hrvatske gradove, među njima i Vinkovce. Obzirom da smo mi ovdje kao pripadnici 5. gardijske brigade bili zajedno sa 3. i 2. postrojbama, štitili smo, znači, područje, zbornog područja Osijek. Sva sredstva smo ovdje imali na raspolaganju i kada im se uzvratilo, vrlo brzo su prestali i to je bilo, znači, samo kratkog daha.
Danas, 22 godine poslije, i Stevo i Željko kažu da su ponosni što su bili dio te generacije koja je stvarala Hrvatsku. Tužan sam malo zato što vidim da danas ljudi ne cijene, ne vrednuju tuđu žrtvu koju su ljudi dali za ovu domovinu Hrvatsku, čak ni time da ne izvise ni hrvatsku zastavu stijeg povodom toga dana. Ja sam osobno žalostan, vjerujem bi velika većina mojih suboraca, što evo, i naši Vinkovci su prazni, sve manje mladih ljudi koji ostaju ovdje, loše se živi. Politike su uradile to da nam mladi ljudi nemaju velikog izbora i odlaze iz ovog grada, odlaze iz naše lijepe Hrvatske. To je prema mišljenju ovog hrvatskog branitelja najveći problem. Moramo vratiti živote na ove prostore naše. Prije svega zbog svih koji su utkali živote u temelje slobodne Hrvatske. Svih onih koji su je stvarali i koji su dosanjali stoljetni san hrvatskog čovjeka. Hrvatska država bogata je zemlja, odličnog zemljopisnog položaja, zemlja vrijednih ljudi. Unatoč ratu i uništenim tvornicama, unatoč svim financijskim problemima i recesijama, ruku na srce. Ovakav odlazak stanovništva nije se smio dogoditi. A je li i odlazak stanovništva jedan od razloga zašto i danas na kućama i zgradama nema državnih obilježja? Ne znamo, no činjenica je da se i na ovaj dan, baš kao i na Dan državnosti ili neovisnosti, stjegovi vijore tek na ponekim kućama. Jesu li ljudi zbunjeni brojnim državnim blagdanima ili opterećeni egzistencijalnim problemima, pa u svakodnevnoj borbi za goli život ne razmišljaju o državnim obilježjima i važnim datumima, ili ogorčeni jer prije 22 godine, kada je slavna Oluja vratila okupirani teritorij, nisu zamišljali ovakvu Hrvatsku u kojoj mladi nemaju posla, u kojoj većina radnika radi za minimalac, a umirovljenici jedva preživljavaju. Vjerujemo kako su zamišljali slobodnu i samostalnu Hrvatsku koja će biti puna života, jednakih mogućnosti za sve, u kojoj će se živjeti od rada, a ne od politike, u koju će se dolaziti, a ne iz nje odlaziti. Toliko o Oluji, u nastavku o drugim aktualnostima, a u Slavoniji je ovih dana aktualno kuhanje rajčice. Ovog rajskog ploda na tržnicama ima u izobilju. Proizvođači nastoje biti aktualni pa su u prodaji razne sorte. No unatoč domaćoj kvaliteti i velikom izboru žale se i na cijenu koja uglavnom ne pokriva troškove, no i na daleko manju prodaju nego dosadašnjih godina. U sve slabiju kupovnu moć povrtlari navode da je i iseljavanje učinilo svoje. Vodilja ove povrtlarke u osvajanju tržišta svježe i kvalitetno povrće. U plastenike ulazi u cik zore. 5:30 smo već vani. Inače, i sad i pogotovo kak je vruće, i još do 10 na večer rad opet od 5. Počnemo popodne, 4:30, 5. Do 10 sati nešto ima tu zaljevanja, ima branja, ima... Kruh sa 7 kora. To vam je kruh sa 7 kora. Ne zato što se, da bi se proizvelo, mora poprilično oznojiti, nego što se trud uglavnom ne naplati. Pad stanovništva učinio je svoje. Nema ljudi dovoljno. Prisjetila se županjska povrtlarka i nekih boljih i plodonosnijih godina. Ja znam prije nekih godina, mi znamo da ćemo to prodati. Je bilo ljudi više, to se kupovalo. Ja znam kad posadim toliko da ćemo sve prodati. Ovu proizvodnu godinu nije sigurna kako će okončati. Za sada ide prodaja konzumne rajčice, na veliko ne baš. Zavisno od kućanstva kuha se 10, 20, 30, a neki i 50 i više litara. Omjer je, kažu, 1:2. Naime, 40 kg rajčice, 20 litara soka. Što se pak cijene tiče, ona se kreće kada se kupuje rajčica na veliko između 2 do 3 kune, zavisi od kvalitete, ali i od sorte. Evo vidite, ove su sorte uglavnom domaće, ovo je Medeno srce, jako dobra i kvalitetna sorta mesnata. Ima ovdje još jedan domaći sortiment, isto je za kuhanje jako dobar. Stoga, Dragica uvijek kupcima savjetuje da ne gledaju na cijenu i da kupe kvalitetnu i zrelu rajčicu koja će im nakon kompletnog tehnološkog procesa dati i dosta soka kojeg će na kraju pospremiti u boce. Ljudi dosta griješe kad kupe oštećenu, lošiju rajčicu.
bačicu, tu imaju dosta otpada, znači puno bacaju, nije im iskoristivo, znači nema veze što je plato jeftinije, njima u biti u konačnici izađe skuplje. Uvidjevši da prodaje rajčice na veliko ne ide kao dosadašnjih godina, ova gradištanska povrtlarka odlučila se da jednu količinu rajčice preradi i kao gotov proizvod ponudi tržištu. Uvidjela je naime da je to put kojim treba ići jer joj se učinio isplativiji. Paradajze ovako friške prodajemo po cijeni od 3 kune, dok kuhanje, ako neko želi da mu skuham, 10 kuna je litra. To je znači, mora se naručiti ranije i ko ima boce donese, ko nema ja stavim u svoje. Pa. Prošle godine je krenula s preradom. U biti ja prodajem i ovako tek iscijeđeni, znači 5 kuna je litra. Ko želi sebi kuhat koliko hoće i kako hoće, on sebi još ubacuje što želi. U biti postoje sve mogućnosti, sve se može dogovoriti, tako da... Do sada je Ljubavec kuhala 150 litara, tek je, kaže, krenula, ima dosta narudžbi. Cilj joj je prodavati ga i tijekom cijele godine. Pa ostane dosta zato što je, znači, ja moram samo ono što ono kaže, kupiti sol, celofan, bocu ako moram, a ovo i drugo sve moje, znači to je... Ostane, pa znam, 5-6 kuna. Biti povrtlar i boriti se na tržištu nije lako. Do jučer je problem bio uvoz, veliki trgovački lanci, slaba kupovna moć. U nizanju razloga slabe prodaje, bar kada je riječ o manjim mjestima gdje svoje povrće prodaju ove tri povrtlarke, dodan je i odlazak stanovništva. U ovome poslu su svaka od njih 20 i više godina. Raditi se mora jer od čega ćemo, kažu, živjeti. Stoga su primorane snalaziti se i pronalaziti način da opstanu na tržištu. I koliko god bilo točno, to vam je kruh sa 7 kora. Ne preostaje im ništa nego za njega zarađivati, sadeći i uzgajajući povrće. Već mjesec dana Vinkovčani i njihovi gosti u danima vikenda u parku na Trgu Bana Šohčevića uživaju u programu Vinkovačkog ljeta, a koje traje sve do kraja kolovoza. I šesti vikend, kao i svi prethodni, donosi zanimljive sadržaje za odrasle, ali i za djecu. Tako su sinoć na pozornici u parku ispred Svetog Trojstva ljubitelji zborne glazbe uživali u smotri pjevačkih skupina. Nastupilo je 5 pjevačkih skupina iz Ivanićgrada, Zagreba, Đakova, Strizivojne i iz sela Cvelferije. Organizator folklorni ansambl Lisinski iz Vinkovaca namjerava ovu priredbu pretvoriti u festival pjevačkih skupina, možda već u rujnu u danima 52. Vinkovačkih jeseni. Pa jako dobar je odaziv publike. Ja evo sam predsjednik komisije na državnoj smotri, to je pjevačka skupina Hrvatske. Inače sudjelujem u komisijama pjevačkih, pa čak i klapa na prostoru Dalmacije. Dosta je dobar odaziv. Ljudi vole slušati pogotovo obrade pjesama. Naravno ove popularne koje slušamo na televizijama i na radiopostajama od klapa naših poznatih koje nam prezentiraju. Međutim, ovo gdje se amateri bave ovakvim vrstom pjevanje sve više zakuplja pažnju u gledatelja. Večeras ćemo ovdje nastupiti u Vinkovcima sa mislim 12 pjesama tradicijskih koje se inače pjevaju u našem kraju širom Slavonije. Znači, to su pjesme koje su se pjevale prije čak i 100 godina. Mi smo etno pobjednice u Benkovcu 2013. i izvodimo etno pjesme, a između ostalog repertoar imamo i pop obrade, starogradske i tako dalje. Biće širok repertoar večeras. Stignete i večeras na Vinkovačko ljeto. Do 23 sata čeka vas zanimljiva DJ večer, a nedjelja poslije podne rezervirana je za mališane i keramičarske radionice. Dnevnik je gotov. Hvala što ste bili i večeras s nama. Zajedno smo i sutra. Do tada, doviđenja.